quindi è che
예, 아니요.
od prokladnika i hrvatskih ranjenika invalida, do državnika i poslovnih ljudi, do predstavnika svih hrvatskih krajeva, do onih koji se vraćaju svijet, a ponajviše u tom vlaku slobode ste i vi Riječani. Imate pravo da s njim i u njemu ponajviše i budete. Jer Lika je onaj hrvatski kraj koji je od davnine za Hrvatsko najviše strana, od krvavske bitke prije 4 stoljeća, pa sva stoljeća nadalje. U Liku su htjeli posrbiti, htjeli su je dehrvatizirati, ali Lika se nije dala. Doživjeli smo poraz na krvavskoj bitci, ali smo ostali na nogama. Slomili su i brušanski ustanak za vrijeme šestosječanske diktature. Lika je bila sva mobilizirana i u Drugom svjetskom ratu. I na strani NDH, ali i imala je hrvatskih partizana, koji su pokušali da srpsko pučanstvo odvuku iz četničkih redova i da ih privole da shvate, ako žele živjeti u hrvatskoj zemlji, da moraju prihvatiti hrvatsku ruku i prihvatiti hrvatsku domovinu kao svoju zemlju. Oni to usprkos tome što su lički Hrvati i u partizanskim redovima bili zato što su ih oslobodili jednim dijelom četničkih redova, oni evo do dana današnjega nisu prihvatili tu hrvatsku ruku pomirbe, suživota, nego su i u doba proglašenja suverene demokratske, samostalne Hrvatske, digli ruku na tu hrvatsku državu, nisu se odazvali pozivu ni u ove dane kad smo išli u oslobađanje okupiranih područja, otišli su. Ali Lika je ostala danas slobodna, iako raspućena, Lika je dala bez dosada velik prinos uspostavi i obrani slobodne, nezavisne, demokratske, suverene hrvatske države. Danas Lika i ja u njezino ime, u ime Like i čitave Hrvatske, upućujem poziv i ličkim i drugim hrvatskim ljudima koji se nalaze na svim kontinentima svijeta. Od dalekog Čile, Argentine, pa i Paragvaja u Južnoj Americi. Od Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, do strani Novog Zelanda. Pozivam ih da se vraćaju u slobodnu demokratsku Hrvatsku. Ovi krajeva svijeta koji su bili otjerani iz hrvatske zemlje zato što su htjeli ostati Hrvatima, a što ovdje na svojoj zemlji, što im je to bilo priječeno. Sada, kad je Hrvatska slobodna, mogu se vratiti i mi ćemo im ponuditi i zemlje, i imanja, i slobodnu zemlju. Sve što smo dosada postigli u uspostavi slobodne i samostalne Hrvatske, postigli smo ujedinjenjem domovinske i iseljene Hrvatske, svih hrvatskih stavališa, lički ljudi i svih tih zemalja koje sam naveo i koje nisam naveo, koje sam sretao širom svijeta. I hrvatski ljudi i svih krajeva
da nam se vraćaju u svoje domove i u raspućene krajeve, pa sada slobode, i da sudjeluju u gospodarskom, kulturnoj izgradnji naše lijepe domovine. I mogu biti uvjereni da će im Hrvatska pružiti ne manje nego više uvjeta za gospodarski i kulturni razvitak nego što su imali u bilo kojoj zemlji. A uvjerio sam se i sam, a sigurno i vi, kako su se ti ljudi u stranom svijetu teško probijali do svoga blagostanja i kako su onda kad su postigli uspjehe suzile oči za hrvatskom riječju, za hrvatskom zastavu. A danas, zajedno i domovinska iseljena Hrvatska stvorila je svoju državu, imamo je i vraćate li se iz iseljeništva. A mi i ovom prigodom pozivam sve one koji sudjeluju u hrvatskoj državnoj upravi i u gospodarskom životu da ne prave nikakve zapreke, nego naprotiv, da pronalaze putove kako na te hrvatske ljude i svijeta što srdačnije i što svrhovitije primimo. Jer budućnost hrvatske zemlje ovisi o tome koliko ćemo imati hrvatskih ljudi. Nismo Hrvatsku oslobađali zato da bi bila pusta bez hrvatskih ljudi. I ako imamo skoro polovicu i više od polovice hrvatskog naroda na svim kontinentima svijeta, onda je danas vrijeme da ga vratimo u svoju hrvatsku zemlju. I ta Hrvatska zaslužuje da bude domovina i oni koji su iseljeni iz nje i da bude sretna zemlja i onih koji su ostali u njoj, koji su i najzaslužniji da su uspostavili svoju slobodu, svoju demokraciju, svoju nezavisnost. I ne samo to, nego smo danas u svijetu i priznati, ali i potrebni i demokratskim silama Europe i svijeta da bi se stvorio novi demokratski poredak u ovom dijelu Europe, da bi se taj demokratski svijet oslonio i na hrvatsku silu, jer smo dokazali da nema jače na ovom dijelu bivše Jugoslavije. Ovo je budućnost hrvatskog naroda, ovo je jedinstvo hrvatskog naroda, jamstvo je da ćemo do kraja dovršiti oslobođenje svoje domovine i da ćemo hrvatsku domovinu izgraditi u zemlju sreće i blagostanja za sve hrvatske ljude, za sve one koji priznaju hrvatsku državu za svoju domovinu. Neka nam živi junačka Lika, neka nam živi vječna Hrvatska.